U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Otca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. I s Duhom Tvojim. Blažena ti što povjerova da će ti se ispuniti što ti je rečeno od Gospodina, kliče Elizabeta kad vidi Mariju. I mi čujemo u tom klicanju Elizabetinu da je Marija blažena jer je povjerovala. I to je dobra uputa za svakog od nas, jer svatko od nas je blažen u trenutku kad povjeruje. I blažen onoliko koliko povjeruje. Povjeruje u što? Pa primjerice u ovo kako izgleda pozdrav na početku mise. Da je Bog milosrdan. Bez obzira što ti očekivao, mislio, radio. On je milosrdan. Blago čovjeku koji povjeruje da je Bog milosrdan i da ga neće uništiti. Jao čovjeku koji misli da je Bog sudac u kojem nema milosrđa. Blažen tko povjeruje da je Bog milosrdan i daje ti novu šansu, što god da ti napravio, da možeš iznova. Milosrdan da je on onaj koji voli. Blago čovjeku koji povjeruje da je Bog ljubav. Ne osuda, mržnja, odbacivanje, nego ljubav. Blaženi koji povjeruje da Bog voli bez obzira kakvi mi bili. I da on voli da bismo se mi mogli mijenjati. Blaženi koji povjeruju da Bog hoće zajedništvo s nama. Ne da nas odbacuje, ne da nas smatra nevrijednima, nego on hoće zajedništvo s nama. Evo, to je ono što osjećamo u prvom trenutku kad čujemo taj pozdrav Mariji. Blažena ti što povjerova. Blaženi svatko tko može povjerovati da je Bog blizu, da nas voli, da je milosrdan, da hoće zajedništvo s nama. Prvi korak čovjeka koji povjeruje je snaga da vidi svoje zlo. Sposobnost da vidi svoje promašaje i snaga da kaže neću više, mogu bolje. Ajdemo se pokajati za svoje grijehe s povjerenjem u Božje milosrđe. Ovo vrlo kratko Lukino evanđelje, kratki odlomak. Crkva nam daje večeras zato što u njemu imamo jednu običnu, ali važnu rečenicu koju je jedna žena u jedan put dok je Isus govorio viknula i u kojoj je rekla isto što je davno Elizabeta, to će biti 30 godina ranije, rekla Mariji kad su se susreli, blažena ti koja povjerova. A ova žena sad kaže blažena utroba koja te nosila i prsi koje si sisao. Mi znamo da je Isusa nosila Marija, Gospa, i da je sisao iz njezinih grudi. I mi znamo da ona kaže tvoja majka, Gospa, blažena. Ste čuli Isusov odgovor? On je jako važan. Kaže Isus, točno je. Moja mater je blažena. Ali ti i vi drugi koji me slušate, blaženiji ste ako slušate i vršite moje riječi. Što Isus hoće reći? Da smo mi blaženiji od Gospe u trenutku kad slušamo Božju riječ i kad je vršimo. Ova žena je viknula dok je slušala Isusa što je govorio. Što je on to govorio? Što je on govorio da je iz nje moralo izići naglas blažena utroba koja te nosila?
Nije nam teško saznati što je on govorio. Odete u Lukino evanđelje i pogledate neposredno prije ovoga, kad je ona kriknula, što je Isus govorio. Kaže Luka da je govorio ovo. Kad nečisti duh iziđe iz čovjeka, luta bezvodnim mjestima tražeći spokoja. Kad ga ne nađe, rekne, vratit ću se u kuću odakle iziđoh. Došavši, nađe je pometenu i uređenu. Tada uzme sa sobom 7 drugih duhova gorih od sebe, te uđu i nastane se ondje. Na kraju bude onom čovjeku gore nego na početku. Kaže ova žena, blažena utroba. Pogodio joj je u živac. Dotakao se nečega što tu ženu muči, što je gledala svojim očima. On joj je protumačio pitanja zašto se to događa meni, u mojoj obitelji, mom sinu, mojoj kćeri, kome god da je bilo. Što je on to njoj prosvijetlio? Njezino iskustvo je vrlo često. Među nama ima ljudi koji imaju slično iskustvo. Ovo što Isus govori o nečistim duhovima, imamo mi mnogo drugih imena za te nečiste duhove i možemo ih čak posla pobrojiti, jer je u svim njima uvijek ista stvar koja se događa. Imate nečistoće ili nečistih duhova koji dolaze iz naših krivih, loših odnosa prema tvarima, prema materiji. Nečisti duh je ako je netko ovisnik o alkoholu, ako je neko ovisnik o drogi, ako je neko ovisnik o hrani, o tabletama, o bilo kojoj tvari bez koje ne može živjeti, koja uđe u njega i gospodari njegovim životom. To je nečisti odnos, jer on nije gospodar u svojoj kući, jer on ne odlučuje što će napraviti, nego odlučuje, primjerice, ako alkoholičar, čaša. Ili imate nečistih duhova koji nisu materijalne narave, nego su duhovne naravi, koji se tiču našeg duha. Njih ima koliko god hoćete, umnožili su se u naše vrijeme. To vam je nečisti duh nekoga tko je ovisnik o tuđem mišljenju, nekoga tko je ovisnik o internetu, o društvenim mrežama, nekoga tko je ovisnik o pornografiji, nekoga tko je ovisnik o kocki i stotine stvari. I svaki od tih je nečisti duh. Zašto? Zato što kao da dođe neka druga osoba unutra i zagospodari čovjekom. Sjećam se, jedna mi je žena u svojoj muci pričala o mužu koji je postao kockar. I trebalo je vremena dok ona otkrije kud taj novac ide i kako gube novce i kako on zaradi plaću i nje u čas nestane dok nije otkrila da on kocka. I kaže, ja bi došla u kockarnicu i našla ga za onom strojem gdje on igra. I počela mu govoriti da idemo kući. On nije bio moj muž. To je bio neki drugi čovjek. On je bio spreman mene uništiti. On me nije čuo. On se nije mogao maknuti odatle. On kao da je bio netko drugi. Kao da je bio opsednut. To vam je nečisti duh. Ne gospodari sobom, nego gospodari s tobom nešto drugo. Nešto što je jače od tebe. Nešto što je ušlo u tebe. Uzelo ti najbolje što imaš. Što je to? Tvoja pozornost i tvoje vrijeme. I tebe više nema. I mi znamo, mi živimo u svijetu koji ima sjajnih, dubokih, velikih, važnih izuma koji kradu naše vrijeme i našu pozornost. I nas više nema. Nema ništa tako dragocjeno u nama kao sposobnost da svoju pozornost, znači svoj duh, poklonimo nekome ili nečemu. Među nama ima ljudi koji su zajedno u braku samo zato što je on otkrio da ta djevojka, kad ja govorim, ona mene sluša. Nitko me ne sluša ko ona. Ja nju ne želim izgubiti. I kaže, hoćeš biti moja žena. I on je s njom samo zato što ga je pozorno slušala. I obratno.
Ima tu puno žena koje su s nekim muškarcem, jer je on imao vremena za nju, slušao je, imao je pozornosti, jer je to što je pozornost najdragocijenije poklonio njoj. I mi znamo da je to važno. Znamo iz nekoliko različitih izvora. Znamo od toga da kad mi hoćemo dati nekome nešto najdragocijenije, što mu damo? Sebe, vrijeme, pozornost, sjednemo s njim i slušamo ga. To je strahovito dragocjeno. Mi svećenici znamo koliko je to nasušno potrebno. Ima mnoštvo ljudi među nama koji žive, koji nemaju nikoga na kugli zemaljskoj koji je spreman slušati ih u njihovom životu, u njihovim mukama, u njihovim pitanjima. I što rade? Trče, traže svećenika u ispovjedalnici, traže ga u župi, traže nekoga da mogu nekome reći. Ja sam 100 puta slušao ljude koji kažu: ja ovo nikad nikome do sad nisam rekla. Pa zašto? Pa nemam nikoga. Pa nema nitko vremena. Ja počnu da ću govoriti, on počne svoje, ja više nemam kad. Ta čudesna sposobnost pozornosti i vremena, mi znamo da je važna, znate zašto? Zato što grabežljivci u svijetu baš to kradu. Što vam kradu društvene mreže, internet, pornografija, sve te ovisnosti duha? Vašu pozornost i vaše vrijeme. Ne možete doći do svoga djeteta. Zašto? Jer je tamo negdje drugo, vi ne znate gdje je, ne čuje vas, ne vidi vas, ne doživljava vas. Jer mu je ukralo pozornost ovi grabežljivci koji Isus kaže, to su vam nečisti duhovi. Isus je ovoj ženi pogodio u živac, jer se njoj osvijestilo što se dogodilo. Mnogi ljudi upadnu u neku ovisnost ove vrste i najveći dio njih iziđe i neki se spase i više se ne vrate. Ali recimo imate ljude koji upadnu i onda vi pokušate razgovarati s njima, to je ova žena prošla. Pa on kaže, što ti meni imaš govoriti, pa to je moje vrijeme, pa nisam ja ovisnik, ima gorih od mene. I ne priznaje sebi. I onda ide neko vrijeme, pa onda vidite da počne gubiti slobodu, gubi novac, nema ništa, pa vi opet inzistirate da ide na neko liječenje, da ide razgovarati negdje i on opet odbija. I dođe u fazu u kojoj priznaje, kaže, ne mogu, treba mi pomoć. I vi svi sretni idemo tražiti svećenika, psihologa, psihijatra, liječnika, bilo što, ne bi li se izvukao. I on ode, u komunu ode i bude tamo pola godina i bude godinu dana. I kaže, oslobodio se i vi sretni i dođe doma i vidite čovjek slobodan, drugčiji, možete razgovarati s njime i to traje neko vrijeme i onda sve nezgodno. Bude 100 puta gore. Isus kaže, gledajte, ja znam da se to događa. I to je česti slučaj. Jer mi pokušavamo ove duhovne probleme riješiti svojim snagama. I uspijemo neko vrijeme. I onda se sve sruši. Gdje je izlaz? Ovaj kratki tekst, ove 2 rečenice kažu gdje je izlaz. Kad Isus kaže, blaženiji su oni koji slušaju Božju riječ i čuvaju je, blaženiji od moje matere Gospe. On kaže nešto iznimno važno. Ja volio da to razumijemo. Zašto je Gospa blažena po ovoj ženi? Zato što je svoju utrobu poklonila 9 mjeseci Isusu koji je u njoj rastao. To je najdublja i najbolja slika gostoljubivosti. Svaka trudna žena je sjajna slika gostoljubivosti. Ne poklanja nešto, nego sebe, svoje vrijeme, svoju pozornost, svoje tijelo, biću koje još nije nikad bilo na svijetu i u njoj se sprema ući u svijet. I kad uđe u svijet,
Onda ga uprimi u naručje, stavi na prsa i hrani. I to traje neko vrijeme. Svaka žena koja je bila trudna i dobila dijete zna što to znači. Nije trebala ići u školu za to. Mi muškarci to izdaleka. Treba na vremena dok razumijemo, ali ponešto razumijemo. Ali Isus kaže, svi vi, ako slušate moju riječ i vršite je, znate isto ono što svaka trudna žena zna. Jer umjesto djeteta ti možeš u svoje tijelo, u svoj um, u svoj život primiti Božju riječ. I dati joj ono što daje žena djetetu. Što radi trudna žena? Pa pazi na dijete. Pozorna je na njega. Čeka kad će narasti. Sluša kad se javlja, kad udara nogama, kad se miče. Ima pozornost za svoje dijete. Kad ide spavat, pazi kako će leći na krevet. Kad se budi, javlja se svom djetetu, već počinje razgovarati s njime. Pazi na svoju hranu, pazi na razgovore. Neće se ljutiti jer to smeta djetetu. Sva njezina pozornost je usmjerena na dijete. Kaže Isus, to vi možete sa Božjom riječju. Učite od trudne žene kako se može biti pozoran na Božju riječ kad je primiš, kad je čuješ, pa paziš na nju, pa gledaš kako raste, pa pokušaš je razumjeti, pa se budiš s njome, pa onda razgovaraš o njoj, pa daješ joj prostora u svom životu, pa ona ima najbolji prostor i najbolje vrijeme i najveću pozornost u tvome životu. I onda, kad dovoljno naraste, iziđe u svijet, što čini žena s djetetom? Drži ga na prsima i hrani. Čime? Sobom. Majčino mlijeko je jedna stvar, ali ona daje sebe, svoje tijelo, dodir, svoj glas, svoju toplinu, svoju nježnost, sebe daje. Isus kaže, vi možete dati sebe Božjoj riječi, da ona kroz vas, kroz vaš život zaživi u svijetu. I onda ćete biti blaženiji od Gospe, jer ćete pustiti u svoj život isto što je ona pustila. Što je Marija pustila u svoj život? Pa Božju riječ. Povjerovala joj. Kaže Isus, to je vaša slika. To vi možete. Nemojte misliti da je ona 100 drukčija od vas. Ona je samo napravila na sjajno, na dobar način to što svatko od vas može napraviti. Da postanete blaženi, primajući Božju riječ i vršeći je. I što se onda dogodi? I to je odgovor na našu muku što s onima koji u svojoj nutrini imaju nečiste duhove, pa su ovisni o ovome ili onome. Kaže Isus, u trenutku kad ih izbaciš vane, kao kad netko kad kaže ja moram osloboditi se alkohola pa ode 6 mjeseci na neko odvikavanje pa se vrati. Nije završen posao. Ti sad trebaš primiti Božju riječ u sebe. Ti joj trebaš dati prostora. Ona će te zaštititi od ponovnog dolaska nečistih duhova. Jer ako ti ostaneš sam sa svojom snagom i njih izbaciš vani, a ništa drugo ne uđe, a ništa drugo ne ispuni tvoj um, tvoju pozornost, tvoje vrijeme, doći će ti iznova još 7 gorih. Nije dovoljno osloboditi se, moraš ispuniti svoj život Božjom riječju. To ti je najvažnije što trebaš napraviti. To ti je najbolja zaštita od nečistih duhova. Ne moraš ti biti bijesan na nečiste duhove i reći kud su na mene navalili. Ispuni se Božjom riječju, bit ćeš zaštićen. Bit ćeš, kako da kažem, u oklopu. To što je prva crkva mislila o sakramentu krštenja, to je to što Isus kaže. Ti se krstiš, znači uđeš u vodu, prođeš kroz tu prijetnju smrti, iziđeš vani i obučeš što? Krista, njegovu haljinu. I onda si zaštićen.
Krštenje ti je imunitet, duhovni imunitet od svega onoga što ti uništava život, jer puštaš Boga u sebe. Ali ako ga ti ne pustiš, doći će ti gore nego što je bilo. Razumijete ozbiljnost ove Isusove jednostavne rečenice? Blaženiji su oni koji razumiju da nisu u stanju sami sebe štititi, nego trebaju Božju riječ. Da nisu u stanju sami otkriti istinu svijeta, nego trebaju Božju riječ. Da nisu u stanju sami iznaći kako opraštati, nego trebaju Božju riječ. Da nisu u stanju sami biti moćni protiv cijelog svijeta, nego trebaju Božju riječ. Blaženiji su od Marije. Evo dao Bog da na ovu uočnicu, na misu bdijenja, Uskrsenja blažene djevice Marije, koja je čudesna žena jer je tako jednostavna, tako duboka primila Božju riječ u sebe i nosila Isusa i bila s njim i pratila ga na svakom koraku, da uveče nam bjesne to što Isus htio davno reći svima nama. Imate svi prigodu otvoriti se Božjoj riječi i činiti ono što je Marija činila. Pustiti je u sebe, pustiti je da naraste, da se rodi, da ophodite s njome i da budete zaštićeni njome.